Pa još uvijek razmišljam o kunama i mislim i ponavljam to da je ovo bio pogrešan trenutak za uvođenje eura u jeku inflacije, kada vi ne možete znati rastu li cijene zbog troška konverzije, rastu li cijene zato što neko koristi situaciju, rastu li cijene, dakle vi nemate nikakvu mogućnost kontrole i to je samo dodatno dovelo do rasta cijena u Hrvatskoj. Ali to je bio politički projekt, kao što je sve što Plenković radi dio njegovog političkog projekta, njegov politički projekt kojeg je trebalo po svaku cijenu pa i na uštrb hrvatskih građana provesti. A da, računam još uvijek i razmišljam o kunama.